Koje biste vi ovlasti iskoristili, a mislite da aktualni predsjednik nije? Pa evo, ja bih citirala aktualnog predsjednika u njegovom prvom intervju koji je dao Nacionalu nakon stupanja na dužnost predsjednika Republike, gdje je rekao, citiram, iako predsjednik nema izravne ovlasti nad ekonomijom, može pokretati inicijative, čini mi se, u okviru one treće košarice njegovih ovlasti. Dakle, ima puno ovlasti koje gospodin Josipović nije iskoristio. Prvo, pozvaću i prozvaću vladu gospodina Milanovića na odgovornost. Sazvaću tematsku sjednicu vlade, prvo na temu gospodarstva i socijalnog stanja, a onda i ostale tematske sjednice vlade, odnosno inicirati njihovo sazivanje pa da vidim da li će gospodin Milanović to odbiti. I na njima ćemo raspraviti o stvarnom stanju u Republici Hrvatskoj. Ako to nije moguće, onda neka jednostavno ostave prostor onima koji znaju, mogu i hoće, jer Hrvatska si više ne može priuštiti ni jedan dan na čelu s ovom nesposobnom i bešćutnom vladom Zorana Milanovića, u kojoj je gospodin Ivo Josipović apsolutni sukrivac zato što je šutio i podržavao ih svih ovih godina.